Koliko imam informaciju, cijela oporba je potpisala, dakle, potpisa imamo dovoljno i to nije bilo ni upitno, tako da... I desna i lijeva. Ako može još samo oko izbornih jedinica, nakon jučerašnjih dodatnih pojašnjenja ministra uprave pravosuđa gospodina Malenice, i dalje nije jasno u kojem će se početi smjeru ići, nekoliko modela sada ta kola u javnosti i čekamo da ta radna skupina koju je zapravo oformio HDZ predlaže ministarstvu kakav će biti model. Ministar Malenica rekao je da ne očekuje kompromis. Što možemo očekivati? Da ne očekuje kompromis. Ne vjeruje da će se sve političke stranke složiti oko modela jedinica. Što možemo očekivati? Pa nažalost, evo, upravo na tragu vašeg pitanja, možemo očekivati to što ste naveli. Dakle, ovo o čem sam pričao cijelo vrijeme. Dakle, da se zakoni u ovoj državi kreiraju isključivo zbog kratkoročnog interesa vladajućih, da apsolutno ne postoji širina promišljanja, odgovornosti, svijesti, savjesti, da smo ovdje zbog cjelokupnog napretka Hrvatske države i svih hrvatskih građana, da ne može nitko pokušati kreirati jedan takav zakon, a da se ne konzultira sa ostalim čimbenicima političke scene, jer danas ste vi na vlasti, sutra je netko drugi. I treće, kao i najvažnije u cijeloj ovoj raspravi, već je razvidno da će se gledati prvo projekcije kako ću ja proći na sljedećim izborima i da će se potom kreirati i izborne jedinice i kreirati novi zakon. Apsolutno se neće, dakle, uvažavati ništa što je relevantno. I ja sam davno rekao da apsolutno onda je poštenije izaći pred javnost i reći iz tih i tih razloga ćemo glasati ovako i ovako, kreirati zakone na ovaj i onaj način, a ne raditi ono što, nažalost, radi gospodin Plenković. Recimo, na primjeru dijaspore, za koju smo doznali, evo, prije neki dan, da preko 7% BDP-a, dakle, ne proračuna RH, nego BDP-a, dolazi iz iseljeništva, iz dijaspore, dakle, od ljudi koji su možda i odlazeći iz ove države rekli što misle o načinu vladanja koji u njoj. I njima ćemo i dalje, dakle, sakrivati i obećavati da imaju pravo glasanja, a na sve moguće načine ih podcijeniti, onemogućiti. Nećemo uvesti elektronsko glasanje što smo im obećali davno, što je tehnološki već nezamislivo da nemamo. I ništa dobro u konačnici znači mešetarenje i dalje Hrvatskom. Kontinuitet politike destrukcije, razgradnje društva, to nam govori koliko je zapravo taj pristup u bilo i neovisno kojoj temi čvrsto primio, pustio korijene kod vladajućih, i to nam govori zapravo svima drugima, nama, prije svega građanima, koliko je nužno da građani osvijeste te procese, da izađu na izbore i da pokušaju promijeniti ovakvu vlast, jer neće, nažalost, biti dobro. Već kad smo i kod tog pitanja ispred Domovinskog pokreta, imam obvezu i dužnost reći i ukazati i vama. Svi govore o ravnopravnosti i o principu jedan čovjek, jedan glas. I svima su puna usta demokracije i jednakosti među ljudima. Međutim, niko nema dovoljno karaktera spomenuti što je sa 11. i 12. izbornom jedinicom pri tome. Nitko nema karaktera spomenuti da ukoliko glas nekoga iz izborne jedinice u Slavoniji, koja sad nema dovoljno ljudi, mora vrijediti jednako kao glas nekoga u Zagrebu ili nekoga u Splitu, s čim se načelno i uvjetno i slažem, ali onda postavljam pitanje kako je moguće da nacionalne manjine padnu u broju stanovnika za 30%, a da broj saborskih zastupnika ne dolazi u pitanje. Gdje je tu jednakost, gdje je tu ravnopravnost, gdje su tu ista mjerila za sve? I s druge strane, kako je moguće da u istoj, otprilike podjednak broj glasača po izbornim jedinicama, dijaspore i manjinaca, jedni imaju pravo na 3 saborska zastupnika, tu mislim na dijasporu, a drugi imaju pravo na 8 zastupnika. E, o tom bi volio da razgovaramo, o tom bi volio da promišljamo, i poruka i gospodinu Malenici, stav Domovinskog pokreta,
ukoliko je, kad promišljaju o ukupnom broju saborskih mandata, ukoliko je broj stanovnika zbog ovako trule politike se smanjio u Hrvatskoj za preko 400.000, odakle nekom pravo onda da promišlja da broj zastupnika u Hrvatskom saboru u novom zakonu podiže, jer nije logika da barem za toliko koliko nas je manje smanjimo i broj saborskih zastupnika u saboru. Nažalost, to ide u kontru svima onima koji trebaju namiriti uhljebe, a nažalost ide u kontru interesima Republike Hrvatske. To su dvije različite stvari. Kako ne bih ulazili u političku raspravu i ovu prevažnu temu zapravo stavili na jednu razinu tezgarenja, Domovinski pokret je zauzeo stav da je nama za sad sve jedno, tko god uvede elektronsko glasovanje će dobiti našu potporu. Međutim, znam da se to neće dogoditi, ali na tragu vašeg pitanja ću vam reći, kad bi ustavno-pravni stručnjaci u svijetu u kojem ustavno-pravni stručnjaci vode politiku i vode državu, u tom svijetu bi onda jedino isključivo mjerilo trebalo biti princip jedan čovjek, jedan glas. Ukoliko postoje neka druga mjerila, postoje nekakve posebne skrbi i interesi, postoje neki drugi kutevi, to bi ipak trebala biti domena politike i politika bi trebala govoriti i dati zadnju riječ na to. Govorim ovo apropo situacije u Slavoniji, Lici, Dalmatinskoj Zagori, Banovini, gdje apsolutno ostaje pitanje tko će u krajevima koji su raseljeni, tko će voditi brigu o njima. Odmah ću uskočiti sebi u usta, ići sa kontraargumentom. Bilo nas je, nažalost, zbog stranačke mašinerije, nekritičkog promišljanja. Na kraju krajeva, ti isti Slavonci su birali ljude koji su birali, koji kad je trebalo glasati za interese Slavonije, Ličani za Liku, Dalmatinci iz Zagore za Dalmatinsku Zagoru, spuštali su glavu dolje i nisu glasali za interese svoga kraja i svojih ljudi koji su birali. I zato smo došli do situacije da smo praktično nestali iz periferije Republike Hrvatske. Tako da ovo su vrlo, vrlo široka pitanja o kojima treba dobro promišljati. Za to promišljanje i donošenje zaključka je nužno da sudjeluju sve političke opcije, da se čuju glasovi cjelokupnog političkog spektra, da se čuju glasovi znanstvenih institucija i znanstvenika, i onda da se donese zapravo odluka koja je u interesu svih nas, odnosno budućnosti Republike Hrvatske. Svoditi to na pododbore HDZ-a i isključivo na svoju tematiku je na tragu onaj mogu što hoću i država to sam ja, to je duh nekih totalitarnih vremena koji, nažalost, živi danas očito u Republici Hrvatskoj.